A zadnje riječi koje je poslanik na smrtnoj posteli izgovarao, kaže salatu salamu ala melekata imanuku. Pa dobro, Allaho poslaniče, ima nešto drugo da nam kažeš. Mi ostajemo iza tebe. Daj nam po pitanju uređenja Medine, države, šta ćemo, kako... As salatu salam. Namaz. Ništa. Obavljajte namaz. Uzvišeno kaže im meken nahum fil ard, ekamu salam. One koji kada učvrstimo na zemlji, namaz obavljaju. Nećeš ostati na zemlji, neće se glas tvoj čuti. Drljat će te i s jedne i s druge strane, igrat će se kao vjetar sa suhim listom dok ne uspostaviš namaz. To je pravilnik koga uzvišeni Allah posljedio. Wallahi ga ne minja zbog poslanika, vjerovjesnika, neće ga spominjati zbog bošnjaka. Pa je pitanje namaza bitno. I ne bi se čovjek smio zavaravati da prevari gospodara uzvišenog. Možeš varati samog sebe. A? Vidit ćemo sad ovdje kad dođemo do pitanja namaza u strahu. Nema čovjeku predanje da ostavlja namaz. Kaže uzvišenje Allah, belin insanu ala nefsihi basira. Walau alqa ma'azir. Kaže, čovjek će protiv sebe svjedočiti. Tamani koje kakve opravdanja iznosio. Iznosi opravdanja, pričaj. Na sudnjem danu ti ćeš sam protiv sebe svjedočiti da toga nema ništa, to su opravdanja bila tako priča za malu djecu.